Čovjek koji je marljivo radio oko ovog turnira, a vidite ga, to je Đan Elezović. To je dugogodišnji hrvatski aktivista, angažiran posebno u športskom polju. Kroz više navrata obnašao je istaknute uloge u ovdašnjem vodstvu nogometne lige, a zaslužan je radnik i u Hrvatskom kulturnom centru. Leo! This game is not I know. Na igralištu se je tokom turnira, koji je trajao 2 dana, izmjenjivalo 18 hrvatskih klubova, 10 iz Kanade i 8 iz Amerike. No uz ovih 18 klubova postoji još skupina hrvatskih nogometnih klubova zapadne sfere. To se je pokazalo praktičnim jer su izbjegnuti veliki putni troškovi kad se recimo putuje s obale Atlantika na obale Pacifika. Everything was very under control and everything, and no problems whatsoever. Very nice turnout. I'm in favor of Chicago, Croatia. This tournament is very good. I'm in favor of Chicago club too. I like this tournament very much. Sam za Hrvate iz Chicaga. Sam trener Croacije iz Clevelanda koja se plasirala u polufinale ovog hrvatskog nogometnog turnira za Ameriku i Kanadu. Samo natjecanje bilo je podijeljeno u 4 skupine, 2 po 5 klubova, a 2 po 4 kluba. Radi istog broja bodova morali su razigravati Croatia iz Windsora i crven-bijeli plavi Jadran iz Chicaga, Croatia iz Clevelanda i Hrvati iz Chicaga. Čikažani su izgubili, pa su prema konačnim rezultatima u polufinalu sastale se oba kluba iz Chicaga, dakle Hrvat i crven-bijeli plavi Jadran, a u finalu obje Croacije, ona iz Windsora i ona iz Clevelanda. Hello everybody out there. We have just witnessed an excellent soccer match here. Chicago has beaten Windsor in a penalty shot overtime match by a score of 2-1. And I have come with the London team here, which didn't do so well, but they tried their best. And we came on the bus, and my friend over here running the camera is from Hamilton, and the best of luck to him. And this tournament has turned into an excellent occasion, and the best of all to everyone involved. Windsor i ja sam predsjednik Drago Žokić. Mi igramo u finalu. Šime Brkić. Vi ste dakle? Iz Clevelanda. A vi, vaša momčad je u finalu? Croatia, jeste. Što mislite, što će biti danas? Pa bit će prvo mjesto, sigurno. Vaša momčad? Right. Najljepša hvala. Hvala. Moje ime je Mladen Tasić, 28 godina stara, igram za Croaciju u Clevelandu. Što misliš, kako će biti danas? Ja mislim da ćemo mi pobediti, smo mlađi tim i mi ćemo pobediti. Najljepša hvala. Steve Semenski. Za koga igraš? Windsor, Croaciju. Što misliš o današnjoj utakmici? No, bit će tough. Mislite da hoćete pobijediti? Pa,
To će se čuti. Razgovarajte u poslije, hvala. Ok, mola. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vazda sretna bila. Mila Kano si nam slavna, mila si nam ti jedina. Mila kuda si nam ravna. U polufinalu je pobjedio Hrvat sa 2:0, a u finalnoj vrlo živoj i borbenoj utakmici mladići iz Windsora pobjedili su svoga protivnika iz Clevelanda sa 4:2. Utakmice je sudilo 18 saveznih sudaca. Svoje su uloge izvršili na najveće zadovoljstvo. Publika je srdačno pozdravila pobjednika koji je po igri i zalaganju pobjedu i zaslužio, dok su mladići iz Clevelanda pokazali mnogo športskog znanja, tako da je to bila provedena jedna zaista lijepa i uzbudljiva igra. Prilikom natjecanja odigrano je prvi dan 38 utakmica, a drugi 2, dakle ukupno 40. Postignut je 201 gol. Najbolji strijelac natjecanja bio je Antun Tišelj iz Croatia Cleveland, a za najbolje vratare proglašeni su oni iz Croatia Cleveland i Adrije Sudbury. Bila je dobra utakmica, na nesreću smo izgubili, dobili smo 2 gola na brzinu. Nadamo se iduće godine da će biti bolje. Hvala. Bila je dobra utakmica, Windsor služio 100% utakmicu. Kao predsjedniku Croacije, jako je drago što smo pobjedili ovaj turnament. Mi smo to probali prijašnjih godina, ali evo konačno smo uspjeli. To nam je prvi put što smo pobjedili turnament Hrvatskog nacionalnog nogometnog saveza.